O smislu života. Misija čovjeka u svijetu svodi se na sljedeće: moći voljeti, moći stvarati, te u svojoj duši zadržati početno svjetlo, čiji bi se sjaj trebao povećati tijekom vremena. Ipak, u većini slučajeva slobodan izbor koji duša ima vodi je do tamnog zatvora gdje zapadne u san i umre, jer svjetlo koje se ugasilo znači i duhovnu smrt. Melodija duše, njezina posebna vibracija, zamijenjena je drugom, onom koju pjeva sotona, a tamne vibracije umirućih duša koje se odašilju sa zemlje mijenjaju svemir. Jer ljudske su duše jedinstveni generatori i u stanju su pružati dobru energiju nebu. No u ovom slučaju duše nemaju za ponuditi ništa osim opskurnih i tamnih energija. Gospodin žali za tim dušama, ali ne može ih okrenuti prema svjetlu, jer beskorisno je ako nemaju vjere. Vjera je dar s neba. Svi koji odbacuju vjeru lišavaju se čuda. Evo parabole o tome. Stablo jele nije željelo ovisiti o kiši i korijeni su je počeli rasti duboko u zemlju, umjesto da se rašire u plićoj dubini. Ali kiša je natopila zemlju i jela se srušila, jer nije imala nikakav oslonac. Draga moja, rekao joj je Gospodin, nije potrebno izmišljati ništa što je protivno tvojoj prirodi, jer će ti to inače donijeti smrt. Duboko sam promišljao dok sam te stvarao, a sada te tvoja samovolja ubila. Jednako je s ljudima. Njihova nevoljkost da teže svjetlu, to jest da čine što im je zapovjeđeno od Gospodina, vodi ih ka vlastitoj smrti. Bog je u nas ugradio iskre velikog svjetla, kako ne bismo postali zatvorenici tame. No evo što se događa. Ne shvaćajući da je u nama zraka nebeske energije, ne znajući da se ova zraka treba vratiti Gospodinu snažnija, mi težimo sitnim ciljevima i time smanjujemo veliku zraku. Kako možemo osnažiti taj veliki impuls u sebi i tako ispuniti svoju životnu misiju? Upravo usmjeravajući svoje duše i svoje misli prema nebeskim snagama svjetla, ne činići svjesno nedjela, odbacujući laži i mržnju, zavist i očaj. Te negativne vibracije gase u nama božansku visoku frekvenciju. Osim toga, kada bi usmjerili svoju veliku ljubav prema našemu Ocu koji je u nebu, ljudi bi od njega mogli primiti dodatni impuls visoke energije koji bi ih ojačao. Dakle, režemo ruku koja nas hrani. Naše su misli tamne i prazne, pa snage koje su u suglasnosti s našim mislima i koje su njima privučene ne dozvoljavaju svjetlu da osvijetli naše duše. Trebamo se izuzetno truditi da se riješimo tih štetnih okova, ali sami trebamo odlučiti da poduzmemo taj trud bez Gospodinove pomoći, jer gusta zavjese tame omotana oko duše može biti uništena jedino iznutra, a ne izvana. Usred polja stajao je jedan hrast, bio je visok i moćan. Dugo je živio na ovome svijetu i sada mu je došlo vrijeme da umre. Pomislio je: što sam činio da zaslužim Gospodinovu ljubav? Rasipao sam žireve koji su postali moji sinovi. Svojim sam granama pružao zaklon pticama i vjevericama. Ponekad su se ljudi odmarali u mojoj sjeni i to je sve. Učinio sam tako malo u svojemu dugom životu. Tako je tužno kad se to shvati. A Gospodin je rekao umirućem hrastu: hraste, ne tuguj, nisi svoj život živio uzaludno. Taj mali, ali potrebni posao koji si redovito radio već je dobar rezultat.
a ti još i razmišljaš o tome kako biti vrijedan moje ljubavi i činjenica da osjećaš žaljenje što si napravio malo već vrijedi puno. Misija je hrasta da bude hrast, a ne čovjek. A misli koje su ti došle, misli su čovjeka. Nažalost, malo ljudi misli na taj način. Upravo suprotno, često ljudi umiru kao sasvim obični hrastovi, bez takvih misli. Ne živjeti život uglupo, upaliti božansku iskru danu pri rođenju, znači živjeti prema Gospodinovim očekivanjima. To je teško. Duša teži prema svjetlu, jer ona je napravljena od tog svjetla, no na zemlji je ne vidi. Tijekom vremena, duša zaboravlja na svoju misiju težnje prema svjetlu, jer stječe neprobojni omotač satkan od niskoenergetskih zraka. Ta tamna čahura gasi težnju prema svjetlu, jer sličnosti se privlače. A čemu teži mračna duša? No božanska iskra tinja u svakome od nas i iako ponekad jedva primjetljiva, neugasiva je. Bez obzira na gustoću pokrova tame koja je skriva. I zato će nepodnošljivi strah zahvatiti odlazeću dušu kad u očekivanju strašnih muha shvati koliko je bila nesavršena i koliko se udaljila od puta prema savršenosti. Dakle, neka vaša duša bude izvor sreće, a ne neumitnog straha i pokajanja. Ne dozvolite svom duhovnom svjetlu da zamre u moru životnih situacija koje obično šalje Sotona za otkup svjetla duše. Ne dopustite vlastitoj duši da joj promakne naporan rad duhovnog uspona. Evo parabole o tome. Patka je odlučila ne odletjeti u tople krajeve tijekom zime jer joj je ponuđeno da ostane na farmi. Pristala je i krila su joj bila podrezana. Došlo je vrijeme kad se Patka našla u kuhinji, a nije mogla razumjeti zašto. Ići ćeš u juhu, rekao joj je kuhar. Nemoj me ubiti, molila je Patka. Zašto si onda ostala? Iznenađeno je rekao kuhar. Da bih živjela u dvorištu i ne trošila energiju na dug i opasan let, odgovorila je Patka. Kuhar se nasmijao. Ne mogu te ostaviti na životu. Ti nisi željela trošiti energiju na let, a ja ne želim trošiti svoju na hvatanju druge patke. Pouka je parabole da bi svaki čovjek trebao slijediti Gospodinovu zapovjed, stoički prolaziti kroz životna iskušenja. Izbor lakšeg puta uvijek vodi pogubnim rezultatima, kao što je to bio slučaj s Patkom. Ako ne slijedite Božju zapovjed, nemojte se žaliti da niste znali što ste činili. Gospodinu to ne može vjerovati, jer vaš stalni zadatak je činiti izbor i to određuje vašu sudbinu zauvijek. Pronalaziti pravi put u životu za svakoga je jako teško, jer nam svijet koji je postao ovakvim voljom ljudi ne daje nikakvu potvrdu o postojanju Boga i o njegovoj prisutnosti u našim životima. Ali to je obmana duše, a izvor je te obmane iznenađujuće sofisticirani duh zla koji velikodušno hranimo svojim niskim vibracijama. Međutim, duša u nama ne može prihvatiti odsutnost svjetla. Ona traži svjetlo gdje god je moguće i zato je nemojte sprečavati u potrazi, nemojte sebi stalno govoriti: ja sam odrasla osoba, racionalna, zašto imam osjećaj knedla u grlu? Zašto mi suze naviru dok gledam ljepotu svijeta, kad vidim čisto lice djeteta, mlado od životinje, pticu? Zašto se toliko brinem dok čitam neke pjesme ili slušam glazbu, gledam platno nekog umjetnika? Zašto se osjećam tako dobro dok radim u vrtu ili gradim lijepu kuću? Gledam svojeg pacijenta koji se oporavlja ili svog učenika
koji me nadmašuje u znanju. To se događa upravo zato što se vaša duša u vama raduje. Ona razumije kako se Bog pokazuje. Ljepota vas se doimlja onda kada vaša duša nije uprljana zemaljskim grijehovima, jer to je javljanje Boga u svijetu. Donosi li vam rezultat nadahnjujućeg i zahtjevnog rada radost? Taj osjećaj urođen Gospodinu, a vi ste ga naslijedili. Tražite puteve do Boga kroz tu radost koja je bez cijene, u svijetu u kojemu se satanski obožava novac. Čista radost koja u svojoj osnovi nema novčane potke, to je Gospodinova zraka koja osvjetljava dušu. Poštujte svog Boga kada ste osjetili radost koja ne daje ništa tijelu, već samo duši, i stat ćete na put koji će vas dovesti k njemu. Evo jedne parabole o tome. U šumi je naraslo ogromno stablo bukve i Gospodin je čuo moćnu bukvu kako zapomaže od boli. Ljudi su joj sjekli deblo za svoje potrebe, a Gospodin je umirivao bukvu. Ljudi su ti namijenili dobru sudbinu. Služit ćeš ih stoljećima. Ali ja bih željela služiti tebi, moj Gospodine, uzdahnula je bukva. A Gospodin joj je odgovorio: ja ću imati više dobrobiti od tvojeg života ako ljudi budu uživali u stvarima koje od tebe naprave, nego kada bi ti propadala kao nepoznato stablo i pala na zemlju uslijed starosti ili kao bezimena žrtva uragana. Pouka je parabole da ljudski život ima veliko značenje onda kada daje svjetlo i ljubav drugim ljudima. Život namijenjen samo zadovoljavanju svojih potreba bezvredan je Bogu, jer odnosi iskru Božjeg svjetla koju bi duša trebala pretvoriti u plamen. Zapalite prvo iskru u sebi i nećete živjeti svoj život uzaludno. To neće biti lako, ali za uzvrat ćete dobiti znanje i biti u mogućnosti odrediti jasne ciljeve. Upravo postojanje uzvišenog cilja u životu čini čovjeka sretnim. Zadovoljstva zemaljskog života nisu ništa u usporedbi s onim što čovjeka očekuje na kraju puta jednom kada je usmjerio sve svoje napore za postizanje tog cilja. Govorim o stjecanju Božje mudrosti koja je dana onome koji je primijenio svoje najbolje sposobnosti kako bi ispunio svoju životnu svrhu. Neka strpljenje, mentalna snaga i Božja pomoć budu s vama na tom putu.